Konstituisan je novi saziv gradskog vijeća Gračanica. Na početku sjednice u raspravi o dnevnom redu klub vijećnika SDA je tražio da se uvrsti shodno statutu općine tačka dnevnog reda, da li će predsjedavajući vijeća biti volonter ili profesionalac. Klub SDP-a smatrao da se ta odluka može usvojiti na nekoj od narednih sjednica vijeća i da se do tada primjenjuje već postojeća odluka. Nije prihvaćena predložena dopuna dnevnog reda. Nakon što su vijećnici položili svečanu zakletvu, pristupilo se izboru komisije za izbor i imenovanja koja je verifikovala pristigle prijedloge za predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg gradskog vijeća. Na prijedlog kluba vijećnika SDP-a glasalo se javno. Za predsjedavajućeg gradskog vijeća je izabran Nihat Krajinović iz SDP-a, koji je i do sada obnašao funkciju predsjedavajućeg, a za njegovog zamjenika Edin Šehić iz Platforme za progres. Čestitati još jednom na osvojenim mandatima, zahvaliti se onima koji su glasali za mog kolegu zamjenika Šehića i mene, i potpuno razumijevajući i poštujući stranačke odrednice, pravila i odluke, pozivam zaista sve vijećnike, kao što reče kolega Ibrahim Hasić, da budemo jedno tijelo, da zajedno radimo po pravilima i principima sve za dobrobit ove lokalne zajednice i naših građana, odnosno grada Gračanica. Kazat ću svim vijećnicima da će kancelarija predsjedavajuće, kao i u prethodnom periodu, biti otvorena za sve vas, za razgovore, za prijedloge, za sugestije i za sve nedoumice, odnosno razrješenje svih nedoumica koji će možda postojati između nas. Uspješan rad vijećnicima je poželio i gradonačelnik Nusret Helić. Da čestitamo izabranim vijećnicima na njihovim mandatima i da zaželim uspješan rad ovom gradskom vijeću. Ja vjerujem da će ovaj saziv vijeća raditi uspješno kao i prošli saziv, da će raditi u interesu svih građana našeg grada. Ja sam preuzeo svoj mandat, neću reći od prethodnika, njega nema 20 godina i budite uvjereni da ću opravdati povjerenje preko 50% građana koji su izašli na izbore i da ću raditi spremniji i više nego do sada. Novu većinu u gradskom vijeću čine, pored SDP-a, Stranka za BiH, Demokratska fronta, Platforma za progres i SBB.